7 mjeseci. Ja vam govorim u vrijeme mog zalaganja za deportaciju Hrvata. Vi tvrdite da smo bili ozbiljan politički faktor u političkom životu Srbije, a ja vam to osporavam. A vi nemate ni jednog argumenta da potkrepite svoju tvrdnju, je li tako? Čak ne znate da su imali samo jednog poslanika u parlamentu. Deljica prigovor časni suda. Ovo je govor nakon kojeg slijedi, ne znam sasvim točno što časni suda, ali ovo nije ispravno unakrsno ispitivanje. Sudac. U redu. Gospodine Šešelj, ovo pitanje je predugačko. To je zapravo govor. Ja ću vam pokazati kako pitanje valja postaviti. Pitanje treba postaviti na sljedeći način. Na izborima u mjesecu maju SRS je imao jednog zastupnika. Na izborima koji su slijedili u decembru SRS je imao 73 zastupnika. Dakle, u trenutku kada donosite zaključak o vlasti, odnosno ovlastima, odnosno ovlastima koje je imao SRS, da li razlikujete između situacije u maju i u decembru i ako razlikujete, na osnovi čega? Svjedok, pa došlo do ogromne promjene. Od 1 do 73, to je ogromna promjena u smislu skupštine koja ima 250 mjesta. I da, nisam znao za činjenicu da je 6. maja 1992. Srpska radikalna stranka imala samo jednog zastupnika i to doktora Šešelja. To nisam znao. Gospodine sudio, dozvolite mi samo malu ispravku. Ja sam izabran na izborima, na dopunskim izborima za parlament Srbije u junu 1991. godine. I do decembra 1992. bio sam jedini poslanik moje partije u parlamentu Srbije. A u maju 1992. nismo imali izbor za parlament Srbije, nego smo imali izbore za savezni parlament. Mislim, ova preciznost je ovdje veoma potrebna. Dakle, u vrijeme govora u Hrtkovcima, na kome se temelji cijeli ovaj deo optužnice za Vojvodinu, nismo imali jednog poslanika, to tvrdim. Gospodin Oberšal, vi ste ovdje rekli da ste proučavali zbivanja u Vojvodini. Pošto pretpostavljam da ste dobar poznavalac tamošnjih zbivanja, odgovorite mi direktno na pitanje. Da li je u Vojvodini bilo napada na civilno hrvatsko stanovništvo? Mislim da ih je bilo. Postoji izvještaj Tadeuša Mazovjeckog koji je radio za Ujedinjene narode. Bavio se pitanjima ljudskih prava i kršenja ljudskih prava na cijelom području bivše Jugoslavije. I u nekoliko tih izvještaja govori se o onome što se otprilike u to vrijeme događalo u Vojvodini. I tamo ima više primjera ljudi kojima se prijetilo, o ljudima koji su pobjegli radi vlastite sigurnosti i slična kršenja ljudskih prava. To je vrlo dobro dokumentirano. Dakle, da, to sam pregledao. Gospodine Oberšal. Sudac. Gospodine Šešelj, moramo prestati s radom. Sada je 14 sati 30 minuta. Prevoditelji više ne mogu raditi. Dakle, sutra ćemo nastaviti u 9 ujutro kako bismo završili s unakrsnim ispitivanjem.
Reći ću vam da ste do sada iskoristili 2 sata 35 ili 40 minuta, no to ću vam reći svakako sutra odmah na početku zasjedanja. Dakle, nastavljamo sutra u 9 izjutra. Svima zahvaljujem. Molim da svi ustanu.